i Sina i Svetoga Duha, draga braćo i sestre, srećan i blagosloven praznik današnji, kada nam apostol i evanđelist Matej govori veliku istinu o propovjedi Gospoda Boga i Spasa našeg Isusa Hrista. U svjetlosti praznika Bogojavljenja koga smo proslavili prije dva dana i još ga proslavljamo, osobina toga praznika jeste svjetlost. Kao što kaže u ovome evanđelju, da Gospod, kada su uhvatili svetoga Jovana, otišao je u neznabožačke krajeve, u grad Kapernaum, koji je bio poznat po mnogo nacija i po mnogo vjeroispovijesti. Narod koji sjedi u tami i sjenci smrti vide svjetlost veliku. Gospod, dolaskom svojim u ovaj svijet, donio je svjetlost svakome dobronamjernom čovjeku koji želi da se spase i dođe do poznanja istine, kao što govorimo svima kada se krštavaju. Gospod ne želi niko da se izgubi, nego da naslijedi život vječni. Stoga, iz ovoga evanđelja, učenja Gospoda Boga i Spasa našega Isusa Hrista, treba i mi da se poučimo da bez pokajanja, koje je jedini put spasenja, nema carstva nebeskoga. Proumljenje, mijenjanje načina našega života zavisi koliko ćemo i da li ćemo se spasti, koliko čežnju imamo za carstvo nebeskim. Kada nekoga volimo, onda se mijenjamo da bismo mu ugodili, da bi bili sa time čovjekom. Tako isto i Hrista voleći, mi ćemo da mijenjamo svoj život i način svoga života i mišljenje, i to će da bude odgovarajuće da prihvatimo carstvo nebesko. Kao što kaže u Svetome pismu, da onaj koji kaže da voli Boga, mrzi brata svojega, ne govori istinu. Tako i mi, pokazujući kakav život imamo i ono što hoćemo u životu, pokazujemo to na svojim djelima i u našem odnosu prema Bogu. Neka bi Gospod udostojio sve nas da svjetlošću ovoga evanđelja i njegove propovjeđu, pokajanjem, dostignemo u vječno blaženstvo tamo gdje pravednici likuju i gdje gledamo neprestano lice Gospoda našega. Njemu slava i hvala u vjekove vjekova. Amin.